Dobar dan. Ja sam Denis Gašić, student sam diplomskog studija muzeologije i informatike na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. U sklopu projekta Rural 3.0 u organizaciji Laga 5 na otoku Korčuli, gdje sam radio na sređivanju etnološke zbirke Gradskog muzeja Korčula. Dobar dan, ja sam Sanja Sredović, kustosica u Gradskom muzeju Korčula. Kustos, kao što ste ovih tjedan dana mogli vidjeti, može imati izuzetno dinamičan i raznovrstan posao. Kustoske zbirke, konkretno moje zbirke su memorijalna zbirka Petra Šegedina, etnografska zbirka, pomorska zbirka, ujedno i muzejska pedagogija, koja nije zbirka nego jedna aktivnost muzejskog pedagoga. Dakle, na 25 zbirki u ovakvom muzeju u gradu Korčuli samo 3 stručna djelatnika, pa smo onda često u vrlo dinamičnim poslovima. Ovo je bila jedna iznimno zahtjevna i delikatna situacija, s obzirom, kao što vidite, nalazimo se u palači Arneri, gdje je privremeni postav. Gradski muzej Korčula smješten je u palači Gabrijelis na samom središnjem trgu, no budući da se ona preuređuje, trenutno se nalazi u palači Arneri, koja je smještena u jednoj od pokrajnih ulica, no činjenica da posjetitelji ne mogu do nje jednostavno doći je samo prvi u nizu problema s kojima sam se mogao upoznati. Inače, muzej se trenutno nalazi u tom privremenom prostoru u kojem zapravo ne postoje ni električne instalacije, pa ni samo osvjetljenje nije primjereno toj funkciji. Međutim, tu postoji puno većih problema, od toga da su neriješeni imovinsko-pravni odnosi s obitelji koja živi recimo u prizemlju te zgrade, pa onda posjetitelji kada dolaze zapravo mogu vidjeti njih ukoliko su oni doma, odnosno oni se zbog toga osjećaju loše. Moje ime je Luka Brajković i student sam diplomskog studija arhivistike na Odsjeku za informacijske i komunikacijske znanosti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Sudjelovao sam na europskom projektu Rural 3.0 u kojem se provodilo društveno korisno učenje u organizaciji Laga 5 na Korčuli. Moj rad tamo se odnosio na rad u Arhivskom sabirnom centru za Korčulu i Lastovo koje se nalazi u Žrnovu na Korčuli. Moje ime je Tonko Barčat, arhivist sam zaposlen u Arhivskom sabirnom centru Korčula i Lastovo, to je podružnica Državnog arhiva u Dubrovniku. 4 zaposlenih je odgovorno za prikupljanje, obradu, sređivanje i čuvanje arhivskog gradiva sa područja otoka Korčule, Lastova, ali i Zapadnog Pelješca. Nastojeći da ostvarimo koncept sveobuhvatnog arhiva koji je u biti čuvar naše cjelokupne baštine, čuvar naše memorije. Isto tako, arhiv je izuzetno bitan u ovom današnjem društvu kada je važno informacije dobiti što prije i utoliko jedan dobar, sređen arhiv može bilo kojem korisniku pružiti informaciju za par trenutaka, da li postoji ili ne postoji dokument koji vam treba. Takav arhiv je temelj jednog dobro uređenog društva. Pod vodstvom arhivista Tonkota Barčota sređivao sam i opisivao arhivsko gradivo iz doba NDH, upisivao sam zapisnike sudskih procesa 30. godina u baze podataka, te sam digitalizirao negative fotografije iz sredine prošlog stoljeća te ih pohranjivao na vanjsku memoriju arhiva. Utoliko se na samom početku bio upoznao sa sudskim gradivom. To je gradivo koje je najtraženije i bitno je za ovaj naš prostor koji je još zemljišno-knjižno jako nesređen. Upisivao je agrarne presude Kotarskog suda u Orebiću iz 30-ih česticama sa imenom vlasnika, što će sutra nama olakšati posao i olakšati komunikaciju sa strankama
kojima će biti dovoljno samo navesti broj čestice zemlje koje ih zanima i onda ćemo moći vrlo brzo utvrditi da li takav dokument postoji ili ne. Kao drugo, on je sređivao jedno nesređeno gradivo jedne općine iz vremena Drugog svjetskog rata, općine Orebić, potpuno nesređeno gradivo, izmiješano, pocijepano u jednom jako lošem stanju, jedva je preživilo rat. Htjeli smo upravo sa sređivanjem tog gradiva mu pokazati sa svim mogućim i nemogućim situacijama sa kojima se arhivi susreću u radu. Kroz tih par dana naučio sam puno korisnih stvari i stekao iskustvo koje će mi sigurno pomoći u daljnjem obrazovanju, te možda jednog dana i za pronaći posao. Sama provedba projekta Rural 3.0 je bila odlična, te se nadam ponovnoj suradnji u budućnosti. Mi smo zaista zadovoljni sa ovakvim vidom suradnje i rado ćemo sudjelovati u budućem nekom takvom projektu i nadamo se da će nam se dogoditi opet neki luk. Radeći u Gradskom muzeju Korčula imao sam prilike ne samo sudjelovati u sređivanju i opisivanju muzejskih zbirki, nego vidjeti i koji je to čitav niz poslova koje kustosi inače obavljaju, a koji prosječnom posjetitelju javnosti gotovo pa nisu ni poznati. Tako sam primjerice uz gospođu Sardelić vidio i kako izgleda izdavanje muzejskih publikacija, kako izgleda pripremanje izložbi, ali i opremanje samog muzeja koji još nije ni izgrađen. Društveno korisno učenje je uvijek dobrodošlo, ono je potrebno i kad je ovako formalnom projektu kao što je sada i kada je u svakodnevnoj komunikaciji svi mi međusobno zapravo društveno korisno bi trebali učiti i nadograđivati se i usmjeravati svoje vještine i iskustva.